Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Više od 1 milijun kuna zajma ustanova Ljekarne Srce dala je nezdravstvenoj tvrtki Glasu Slavonije, a taj zajam, čini se, nije vraćen u roku. Upozorio ovo vijećnik Domovinskog pokreta Krešimir Čabaj na današnjoj sjednici Županijske skupštine Osječko-baranjske županije. Na sjednici je tijekom točke pitanja vijećnika govora bilo i o ulaganjima u zračnu luku Osijek, izgradnji novog kompleksa KBC-a te razminiranju na području županije. Pregledom dokumentacije ustanovili smo kako su Ljekarne Srce u proteklom razdoblju davale zajmove tvrtkama koje nemaju nikakve veze sa zdravstvom, konkretno Glasu Slavonije, koji je već godinama u teškim financijskim problemima s dugovima koje dosežu 60 milijuna kuna, te im nijedna financijska institucija ne bi dala kredit, kazao vijećnik Domovinskog pokreta Krešimir Čabaj. Stoga smo zapravo zaključili da je Ljekarna Srce dala zajam jedan iz 2019. godine, čini mi se ožujka mjeseca, na 400.000 kuna, a kasnije i još jedan zajam na 700.000 kuna. Ukupna, dakle, zaduženost je bila 1.100.000. E sad, imamo nekakve dodatke ili anekse tih ugovora, ima ih, čini mi se, za prvi zajam 4, za drugi 3. Što se zapravo tu događa? Odnosno, samo je prolongirano vrijeme povrata tog zajma. Unatoč tome, rok za povratak zajma istekao je 10. listopada, pa nas zanima je li zajam vraćen i sukladno tome kako jedna javno-zdravstvena institucija uopće može kreditirati društvo u privatnom vlasništvu koje se bavi medijskim izdavaštvom, te mogu li se i drugi javiti na te pozajmice kada već u zdravstvu ima viška novca, zaključuje Čabaj. Župan Anušić šturo je odgovorio kako odgovor treba potražiti u Ljekarnama Srce. Na stranici weba o ljekarni Osječko-baranjske županije, gdje je financijsko izvješće detaljno, pretpostavljam, napisano i gdje se u financijskom izvješću navodi šta je se događalo i šta se događa na kraju krajeva dalje sa tim kreditom, to jest pozajmicom. I u svakom slučaju to je poslovanje ustanove koja je u našem vlasništvu, ali ta ustanova ima svoje upravno vijeće i upravno vijeće možete slobodno zatražiti, na kraju krajeva mi ćemo zatražiti sada da vam dostavimo, to je pisano. Boris Piližota iz SDP-a upitao je pak ili se odustalo od projekta izgradnje novog KBC-a Osijek u Gackoj ulici. Upozorio je naime kako je u svibnju potpisan ugovor o izgradnji novog objedinjenog hitnog bolničkog prijema vrijedan 170 milijuna kuna na staroj lokaciji bolnice. Župan je pojasnio kako izgradnja novog KBC-a napreduje prema planu, ali i da se hitni prijem gradi uz pomoć fondova Europske unije, te da ovaj vrijedni projekt nisu željeli izgubiti. Mogu se odustati od OHBP-a, ali razlog je iz više. Zbog čega ne? Prvo je osnovno gubitak 170 milijuna kuna i gubitak jednog takvog velikog projekta za grad Osijek i za Osječko-baranjsku županiju po meni bi bio pogrešan. Klinički bolnički centar će biti gotov, završen u ovom trenutku uz najbolje projekcije i najbolju volju za 5 godina. A vjerojatno i dulje, no do tada će stanovnici Osijeka i županije imati na raspolaganju moderni i dobro opremljeni objedinjeni hitni bolnički prijem, zaključio je župan. Odgovorio je i na pitanje Zlatka Ahića iz Domovinskog pokreta koji izrazio zabrinutost da se potpuno odustalo od projekta razminiranja Osječko-baranjske županije. Župan je istaknuo kako su u županiji preostala samo minski sumnjiva, neminirana područja, te kako se radi o teško dostupnim terenima. Veliki dio toga je Kopački rit, koji je u ovom trenutku i šume oko Kopačkog rita, koji je praktički poplavno područje, nedostupan, teško pristupačan i teško je u biti izvedivo, tj. Teže izvedivo izvješće, naravno da će se izvesti, mora se to sve i pregledati, ali mislim da se radi o tim parcelama, da se radi o tim područjima. Sva poljoprivredna zemljišta na području Osječko-baranjske županije, sve privatne parcele, svi javni koridori, sve javne površine, sve općine i svi gradovi kao takvi su u potpunosti razminirani. Na današnjoj sjednici postavljeno je pitanje o najavljenim kineskim investicijama u zračnoj luci Osijek. Župan je odgovorio kako ulagači iz Kine jesu bili zainteresirani za luku, no kako su se nakon početka pandemije prestali javljati, te kako je ta priča sada iza njih. Dodaje kako zato uskoro kreće investicija od 40 milijuna kuna u putnički terminal, ali kako ima drugih zainteresiranih investitora, no kako je u županiji u pregovorima s njima najvažniji javni interes. Hrvatska danas ima rekordan broj novozaraženih koronavirusom, čak 6310 osoba. Od toga je 246 pozitivnih nalaza s područja Osječko-baranjske županije, gdje su u posljednja 24 sata preminule 4 osobe.
Novi crni rekord u Hrvatskoj, 6310 novih slučajeva koronavirusa. U Osječko-baranjskoj županiji danas je 246 pozitivnih nalaza od čak 813 testiranih uzoraka. Najviše novo zaraženih je iz Osijeka, njih 138. Preminule su 4 osobe starije životne dobi iz Belog Manastira, Belišća, Đakova i Koške. U bolnicama se na liječenju nalazi 106 COVID pozitivnih osoba, od kojih je 22 u respiracijskom centru. Kapaciteti bolnica trenutno udovoljavaju potrebama. Ukoliko bude dodatnih potreba, bolnice će osigurati dakako i dodatne kapacitete. S tim što evo 130 kreveta je osigurano za prihvat oboljelih od COVID-a u KBC-u Osijek, a u Našicama trenutno 30, s tim što evo ovih dana će se taj kapacitet, obzirom da vidimo kako brojke idu i da će biti potrebno, povećati na 46 kreveta. Što se tiče škola, učenici su danas, a tako će biti sutra, nastavu pratili online. Sljedeći tjedan vraćaju se A modelu, odnosno nastavi uživo. Iznimka će biti škole u kojima ravnatelji procijene da je potrebno drugačije organizirati nastavu, ovisno o broju novozaraženih. Za domaći kulen govori se kako je veliki proizvodni adut Slavonije i Baranje. Riječ je o proizvodu koji je zaštićen na razini Europske unije, a mogao bi uvelike pomoći i posrnulom hrvatskom svinjogojstvu. U Hrvatskoj gospodarskoj komori, Županijskoj komori Osijek, već više od 20 godina radi na promociji kulena putem stručnih ocjenjivanja, a uoči nove proizvodne sezone organizirali su i radionicu za proizvođače kulena kako bi dodatno naprijedili svoju proizvodnju. U proizvodnji kulena sve kreće od dobre sirovine, a struka upozorava kako u Hrvatskoj, odnosno u Slavoniji i Baranji, koja se smatra prijestolnicom kulena, još uvijek nemamo namjensku svinju isključivo za ovu proizvodnju. Ona bi trebala biti tropasminski križanac između Yorkshire Landrasa i Duroka kao terminalnog nerasta. Držanje svinja trebalo bi biti na dubokoj stelji takvih svinja. Dob svinja bi trebala biti minimalno 12 mjeseci. I težina negdje između 160 i 180 kg. Dakle, kad sve te parametre ujednačimo, odnosno ukombiniramo, dobivamo jednu svinju koja ima dosta mesa, ali meso koje je izuzetno kvalitetno, zrelo, sa malim postotkom otpuštanja mesnog soka i koje kao tako predstavlja izuzetnu sirovinu za proizvodnju kvalitetnog kulena. Ukoliko ne odaberemo, znači ono što treba, ne samo da ćemo imati probleme tehnološke u smislu znači proizvodnje, nego možemo imati velike probleme i u higijenskim svojstvima samoga proizvoda, prvo mesa, a onda kasnije samoga proizvoda, što je zapravo nije dobro za jedan ovako vrijedan tradicionalni proizvod. A osim sirovine i odabira mesa za proizvodnju kulena, vrlo je važna i sama tehnologija proizvodnje, gdje je mogućnost pogrešaka još veća, čulo se na radionici. Najčešće greške kod kulena, kod nekog vanjskog izgleda, uvijek krećemo od vanjskog, su vam, ne znam, tragovi pljesni, neadekvatan povez, neadekvatno crijevo, to je stovitak za kulen, pretjerana naborana stovitka. To bi bilo neki vanjski izgled. Zatim druge greške koje se dolaze u drugom svojstvu koje pregledavam, to je greška u teksturi, da li je proizvod pretvrd, odnosno premekan ili što već, koji su uzroci tome. Ono što je ključno i gdje se javlja većina tih grešaka, znači to je nekontroliran proces dimljenja, znači to je rast temperature iznad 20-22 stupnja Celzijusa i takvi parametri naprosto nisu prilagođeni i nisu prihvatljivi za sustav tradicionalne proizvodnje za koje je potrebno 6 mjeseci, nekad i duže. Hrvatska gospodarska komora, Županijska komora Osijek, radionica o kulenu organizirala je kako bi proizvođači čuli savjete stručnjaka i tako dodatno unaprijedili svoju proizvodnju. Organizirali smo radionicu, baš kao što ste rekli, uoči one najintenzivnije proizvodnje kulena, s ciljem zapravo da proizvođači dobiju neke informacije, razmjene mišljenja, dobiju bilo kakvu novost, novinu ili potrebno znanje koje će iskoristiti u svojoj proizvodnji i, kao što sam rekao, u toj nekoj tržišnoj niši, odnosno mjestu gdje treba biti naš kulen. A treba biti tamo gdje mu je i mjesto, na samome vrhu proizvodnog lanca hrvatskih suhomesnatih proizvoda, prepoznatljivih i traženih u cijelom svijetu.
Svaki roditelj se susreće s brojnim izazovima, kao i djeca i mladi tijekom odrastanja. Ponekad je potrebna pomoć stručnjaka kako bi to prevladali, naučili se zajedno nositi s poteškoćama i pronašli zajednički jezik. Pravo mjesto za to je škola psihologije za roditelje koja uskoro kreće u Osijeku. Razdoblje puberteta i adolescencije nije samo izazovno za tinejdžere, već i za majke i očeve koji uglavnom ne znaju kako tada postupati i s time se nositi. Odgovore bi mogla dati škola psihologije za roditelje. Projekt je to iza kojeg stoji Sunce, Osječko društvo za psihološku pomoć. Pripremili su dva ciklusa besplatnih radionica za djecu, roditelje koji se nalaze u izazovnoj situaciji, udomitelje i one koji bi to htjeli postati. Na radionicama ćemo raditi na osnaživanju roditelja, da oni mogu unaprijediti kompetencije koje su potrebne za nekakvo suvremeno roditeljstvo i kako bi se oni bolje mogli nositi s poteškoćama s kojima se susreću njihova djeca i kako bi im znali individualno pristupiti. A što se tiče radionica koje su namijenjene djeci, tu radimo na razvoju samopoštovanja, na poticanju i razvoju socijalnih i emocionalnih vještina kako bi se unaprijedila njihova kvaliteta života i kako bi oni bolje i kompetentnije mogli se suočavati sa izazovima s kojima se susreću sva djeca. Škola je inače nastala kao odgovor na interes udomitelja za psihološkom podrškom. Djeca koja vam završe u udomiteljskim obiteljima nemaju uobičajen pojam toga što je obitelj. Znači, njima obitelj ne predstavlja nekakav mir i sigurnost i onda kad oni dolaze u nekakvu novu obitelj, promijeni se dinamika te obitelji. Udomitelji najčešće osjećaju da nisu dovoljno sposobni brinuti se, da ne mogu odgovoriti na potrebe te djece, osjećaju se loše, depresivno, kao da neće moći udovoljiti tim zahtjevima i imaju potrebu odustati. Organiziranjem ovih radionica žele to prevenirati, razviti grupu podrške gdje će i udomitelji moći razmijeniti iskustva i savjete. Stručnjaci u ovom društvu potiču na udomiteljstvo te su spremni i otvoreni pomoći svima koji žele učiniti taj korak. A prijave za školu psihologije za roditelje su otvorene još oko 2 tjedna. Prijave se mogu izvršiti na našu mail adresu dppsunce@gmail.com preko našeg poznatog telefonskog broja 031 368 888, a imamo i Facebook stranicu Škola psihologije za roditelje preko koje također možemo izvršiti prijavu. Osim grupne podrške održavat će se i individualna savjetovanja. Projekt je financiran od strane Ministarstva rada, Mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, a partner je Centar za socijalnu skrb u Osijeku. Suradnja između različitih disciplina znanosti, razmjena znanja i iskustva, učenje od drugih i poučavanje. Ciljevi su prvog međunarodnog kongresa Centra za interdisciplinarna istraživanja Filozofskog fakulteta Osijek. A jedan od ciljeva je intenzivirati komunikaciju sa subjektima iz privatnog sektora u svrhu promjene negativnih trendova zapošljavanja stručnjaka iz društveno-humanističkih znanosti. 44 stručnjaka iz različitih akademskih disciplina održat će 24 izlaganja tijekom dvodnevnog međunarodnog kongresa Centra za interdisciplinarna istraživanja koje se održava na Filozofskom fakultetu u Osijeku. Izlaganja obuhvaćaju razna područja znanosti, najčešće društvene ili humanističke provenijencije i umjetnosti također. I neka od izlaganja bit će općenitog karaktera baš istraživanja o interdisciplinarnosti, a druga istraživanja sadržavat će interdisciplinaran pristup pojedinim temama kao što su sociologija, pedagogija, psihologija, arheologija, povijest itd. Cilj kongresa te vizija Centra za interdisciplinarna istraživanja koji je s radom počeo prije 2 godine je podići svijest šire javnosti o primjenjivosti i korisnosti znanja stručnjaka iz društveno-humanističkih znanosti te uspostavljati i intenzivirati komunikaciju sa stručnjacima iz privatnog sektora kao i udruga civilnog društva. Sad smo uspjeli za ovu prigodu prikupiti 5 država, odnosno sudionike u organizacijskom odboru ovoga kongresa iz 5 država. Tako da tu su zastupljene i Kina i Meksiko, Italija, Bosna i Hercegovina i Srbija, uz Hrvatsku naravno. Tako da smo izrazito ponosni što smo uspjeli već u prvom navratu postići takav odjek. Osim Centra za interdisciplinarna istraživanja Filozofskog fakulteta, u sklopu Osječkog sveučilišta do sada je osnovano još 8 drugih znanstvenih centara. Često kao znanstveni psi pričamo
po načelu interdisciplinarnosti, no u praksi i u smislu timskog rada toga ima, ali mi ćemo to dignuti ako dopustite na entu potenciju i želimo da Osijek postane neka pozitivna inicijativa, ne u samo našoj županiji, nego u Hrvatskoj. Prvi Međunarodni kongres Centra za interdisciplinarna istraživanja može se pratiti i online, a poveznica kao i program te cjelokupna publikacija kongresa nalaze se na službenim stranicama te društvenim mrežama centra. Iza zagrebačkih je solista 67 godina postojanja i gotovo 4000 koncerata diljem svijeta. Renomirani hrvatski ansambl gostovao je i u Osijeku u sklopu koncertnog ciklusa grada pod ravnanjem koncertnog majstora Sretena Krstića. Zagrebački solisti još su jednom pokazali virtuoznost na djelu. 11 sjajnih glazbenika u Osijeku su izveli Mozartovu koncertnu simfoniju za violinu, violu i gudače uz solističku izvedbu koncertnog majstora ansambla Sretena Krstića i violista Hrvoja Filipsa, te simfoniju u D-molu talijanskog skladatelja Luigia Boccherinija. Zagrebački solisti pretežito izvode barokna, klasicistička, romantička, ali i dijela suvremene glazbe s posebnom pažnjom usmjerenom na aktualizaciju ranijih, ali i mlađih generacija hrvatskih skladatelja. Na koncertima zagrebačkih solista odrasle su generacije i generacije ljubitelja klasične glazbe jer ansambl djeluje još od 1953. godine. U njihovo umijeće uvjerili su se slušatelji brojnih svjetskih pozornica od Londona do Sidneja. Nakon Osijeka gostuju u Koprivnici, a nakon toga nastupaju u rodnom Zagrebu. Karate je sport s dugom i bogatom tradicijom u Osijeku, a jedan od najmlađih klubova Karate Akademija Osijek u samo 5 godina postojanja bilježi odlične rezultate. Polaznici tog osječkog kluba potvrdili su to na nedavno održanom prvenstvu Hrvatske za mlađe kategorije. Na prvenstvu Hrvatske za mlađe kategorije u borbama za uzraste do 14 godina održanom u Jastrebarskom, polaznici Osječke akademije osvojili su čak 14 medalja, od toga 5 zlatnih, što ih je uvrstilo među 7 najboljih klubova Hrvatske, a konkurencija je bila velika. 607 natjecatelja iz 69 hrvatskih klubova. Imali smo u trenažnom procesu točno napravljeno plan i program rada i očekivali smo određen broj medalja od određenih natjecatelja, ali ovo je malo bilo van očekivanja ovih 14 medalja, znači neki koji su redovito dolazili na treninge su pokazali da se može na njih i u budućnosti računati, što su ujedno i osvojili sad državnu medalju. Ovaj mladi osječki klub predstavio se sa 25 natjecatelja, a izdvojit ćemo sve osvajače kolajni. To su zlatni Luka Mesić, Karla Karačić, Gabriel Nemet i Antonio Kovačević. Srebra su zaslužili Toni Čupić, Melisa Čornok, Luka Škripić, Petar Erdeši i Noa Žulj, a bronce Maksim Koščak, Karlo Batos, Ana Ivezić i Josipa Čuk. Nimalo nisam očekivala zapravo jer nikad nisam osvojila državnu medalju. Konkurencija je bila dosta teška, prva borba jako napeta, eto to mogu reći sad u borbama. Dobre, i kažeš prva medalja je odmah zlato i to na prvenstvu Hrvatske je sigurno velika stvar. Da, to je meni jako velika stvar, zato što jako dugo trena već karate i nikad ni u mlađim konkurencijama sad nisam uspjela osvojiti nikoj medalju i sad mi je ova prva i zlatna, tako da je to meni nešto predivno. Da. Kako je bila borba i tvoj protivnik, kako si ga pobjedio, Šime? Pa sa znanjem. I lagani su bili protivnici. Oho, znači da si ti dosta kvalitetan, ili? Da. Dobro, tata dobro trenira, je? Da. A kaži što si naučio sve do sad u karate, koliko dugo treniraš? 4 godine treniram i naučio sam svašta nešta. I zašto ti je ovaj sport lijep, što bi rekao? Pa, zato što možemo nešto novo naučiti. Baš nisam očekivao, ali eto, što se dogodi, dogodi se. Koliko dugo treniraš? Evo, sad ćeš malo 6 godina. Jel ovo prva medalja? A ne. Koliko ih si imao već dosta? A već dosta. Ali s državnog? A s državnog ovo je prva. Dobro, i što ti ona pokazuje, znači, motive za dalje ili? Pa da, pokazuje me da ja sad, stvarno sam sad potrudio i
iznenadilo me iskreno. I Goran, trener isto sretan i eto. Inače u akademiji ima 50-ak članova, od kojih 25 su natjecatelji od najmlađih dobnih grupa pa sve do seniora. A klub prima nove članove, uvjeti su dobri na Streljani Pampas. Što se tiče upisa, mi konstantno kroz godinu upisujemo djecu na karate, zato što smo napravili jedan drugačiji koncept sportskog karatea, gdje početničku dob djece uključujemo odmah u neki sportski karate, gdje oni prolaze, radimo selekcije, filtriramo i stvaramo natjecatelje po dobnim grupama. Karate je posljednjih godina stagnirao u gradu Osijeku, a Karate Akademija je svježa krv koja je podigla masovnost djece, pa svakako uz ostale klubove Eseker, koji je nositelj kvalitete, Hrvatski Sokol ili Kune, nastavljaju bogatu tradiciju ovog sporta u gradu Osijeku. Ponedjeljkom, srijedom i petkom od 20 sati na Streljani Pampas vrata su otvorena za sve nove polaznike. Iznad prosječno toplo, tako bi se ukratko mogao opisati današnji dan kada je vrijeme u pitanju. A što nas očekuje do kraja tjedna, doznajte u prognozi Kristjana Božarova. Sutra nas očekuje oblačnije i nešto hladnije vrijeme uz sjeverni vjetar. Povremeno može biti kiše ili kakvog pljuska, tako da računajte na onako pravo jesensko vrijeme uz oblake, kišicu i sjeverac. Zbog toga će temperatura zraka biti skoro 10 stupnjeva niža nego danas. Jutarnje vrijednosti uglavnom između 8 i 10, a dnevna samo stupanj ili dva viša, od 10 do 11 Celzijevih stupnjeva. I na osječkom području slično, dominirat će oblaci, povremeno mogućnost lagane jesenske kiše i umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar. Temperatura zraka će u takvim okolnostima tijekom dana vrlo malo rasti, ujutro 8 ili 9, a poslije podne oko 10, eventualno 11 Celzijevih stupnjeva. Zapravo povratak u normalu za ovo doba godine. U subotu još uvijek dosta oblaka uz mogućnost za malo slabe kiše, i to većinom na istoku Slavonije. Zapadni dijelovi Slavonije će možda imati i kraća sunčana razdoblja. Puhat će povremeno umjeren vjetar sjevernih smjerova, pa i u subotu ostaje svježe. Temperatura će ujutro biti između 6 i 8, a danju od 10 do 12 Celzijevih stupnjeva. Dakle, subota je malo bolja, ali još uvijek ponegdje uz koju kap kiše, uglavnom na istoku i u Posavini. Prognoza za nedjelju pokazuje nam nastavak većinom suhoga vremena uz izmjenu oblaka i kraćih sunčanih razdoblja. Prema večeri je tu i tamo moguća koja kap kiše. Vjetar će biti većinom slab. Nedjeljna jutarnja temperatura između 3 i 7, mjestimice i uz maglu, a najviša dnevna je od 11 do 13 Celzijevih stupnjeva. Dakle, sve je to nekako primjereno dobu godine. Bilo je to sve u vijestima. Ostanite i dalje uz naš program i u nastavku pogledajte Pres klub Tihomira Dujmovića. Želimo vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.